U početku malo nepovjerenja. Razumljivo, jer ispod snježno-bijelog perja brižno se čuvaju novi životi. Ima 8 jaja. Zatrebali i mužjak je u blizini. Brza kontrola tko smo i sretna je obitelj na okupu. Pa nešto prelijepo. Mislim da su starosjedioci, ajmo to tako nazvat, da se vraćaju svake godine. Labudovi su do sada ovo područje uglavnom preljetali, međutim ovaj par ne samo da je odlučio ovdje doći i ostati, već i podići svoje potomstvo. Za sad je iznimka, zato što do sad nije bilo takvih slučajeva, ali možemo očekivati da će toga biti sve češće. Zato što šire svoj areal, očito im se ovdje sviđa. Tu je činjenicu gospođa Jasna odmah stavila u širi društveni kontekst. Oni su odlučili doći. Oni su odlučili ostati, nažalost, kad danas mladi ljudi odluče otići. Odletjet će i labudovi, ali će se vjerojatno opet vratiti. Jer i u pjesmi je zapisano, tko je i samo jednom vidio Dalmaciju, uvijek je nosi u svom oku.